mađarskom ministru sam rekao kako postojeći kapaciteti JANAF-a od 11,4 milijuna tona mogu potpuno zadovoljiti mađarske potrebe. Prema tome, Hrvatska je tu kako bi osigurala opskrbu naftom i Mađarskom, ali i drugim zemljama Europske unije. U kontekstu Repower EU plana predviđaju se i brojne investicije u energetsku infrastrukturu koje planiramo iskoristiti. Tu prvenstveno mislim na udvostručenje kapaciteta LNG-a, jačanje također postojeće mreže plinovoda Plinacra i jačanje kapaciteta JANAF-a kako bi se pozicionirali kao važan faktor na energetskoj karti Europe. Prema tome, Hrvatska je spremna biti partner Mađarskoj kad se radi o opskrbi energentima, ali i drugim europskim zemljama. Šta će konkretno Hrvatska imati od toga? Pa, Hrvatska će, kao što sam rekao, s obzirom na postojeće kapacitete JANAF-a koji se ne koriste ni približno u punom kapacitetu, a ove godine se je prema Mađarskoj otišlo nešto više od 500.000 tona nafte, a može ići 11,4 milijuna tona, prema tome značajni su benefiti kada se govori o samoj sigurnosti opskrbe i Mađarske i drugih zemalja, a naravno sve se to reflektira i sve će se to reflektirati na povećane prihode naših poduzeća. Međutim, jačamo na takav način našu poziciju kada govorimo o energetici u ovom dijelu Europe.